Ovaj video započinjem jednom svima poznatom rečenicom. Kuća je rupa bez dna i traži slugu, a stan gospodara. Kao što sam i obećala, danas sa vama dijelim jedan duži video, hajmo reći nastavak videa o izgradnji kuće i ne onakav kakav ste navikli. Naša priča je počela 2015. godine kupovinom zemljišta kojeg vidite na ovim pomalo starijim snimcima. Svima nam je jasno koliko je tehnologija napredovala u ovo skoro 10 godina. Sticajem okolnosti, zbog radova naših susjeda koji su željeli napraviti odvode koji bi prolazili kroz naš plac, uz našu dozvolu i naravno da i mi učestvujemo u tome, bili smo prinuđeni da prva mjerenja izvršimo u martu umjesto aprilu te godine. Kada su došli ljudi iz opštine zaduženi za izdavanje građevinske dozvole i ostalog, nakon što su izvršili finalna mjerenja, ipak smo cijevi morali premještati jer je mjesto za kuću pomjereno. Prethodne godine, nažalost, suprug je imao veliku povredu na poslu i nije mogao obavljati nikakve fizičke poslove. Samim tim smo se morali snalaziti za takav rad, a jako teško je bilo pronaći fizičkog radnika. Dobrovoljna pomoć nam je stizala od strane muževe porodice, brata i bratića. Mužev brat je odradio toliko posla na našoj kući i dvorištu da nemamo riječi kojom bismo se mogli pristojno zahvaliti. Ne smijem zaboraviti ni dobrog prijatelja mog svekra, kao ni muževog amidžu, koji nam je ujedno bio i fizički radnik kojeg smo mogli pronaći u to vrijeme, a svaki treći dan je pomagao besplatno, što je bila jako lijepa gesta od njega. Pri pokrivanju kuće su nam također priskočili u pomoći neki naši prijatelji, susjedi i rodbina moje svekrvi. Međutim, skoro cijeli posao je pao na oca mog muža. Mogu slobodno da kažem, moj svekar sa našim susjedom Eminom, glavnim majstorom, su napravili našu porodičnu kuću. Kada nismo bili u mogućnosti polijevati beton, pošto smo u našem starom domu živjeli udaljeni oko 4,5 km, obaveze polijevanja je preuzimao mužev bratić Emil. Nekoliko naših budućih novih susjeda su ponudili svoju pomoć u vidu struje, vode i drugih potrebnih stvari, i to bez naplate. Prihvatili smo pomoć najčešće od naših najbližih susjeda preko puta. Selma i Fahro su svoju garažu i dvorište sa strujom i vodom držali širom otvorena 24 sata za nas. Ne smijem zaboraviti ni druge susjede preko puta nas koji su našeg majstora i svekra svakodnevno nudili kafom, što je jako lijepa gesta. Početkom maja su počeli pripreme i za izlijevanje prve ploče. Za više informacija o količini betona, cijenama i drugim stvarima, pogledajte moj stari video o izgradnji kuće u kojem sam rekla više informacija. Bili smo jako uzbuđeni čekajući da majstor poreda prvi red
jer ćemo konačno moći vidjeti približne prostorije u prizemlju. Nekoliko ljudi nam je pohvalilo broj i raspored prostorija na solidnoj veličini kući koju sam crtala lično ja po našim željama. Prvo ručno na papiru, a kasnije sam to prenijela u program određen za to. Prvobitna skica naše kuće nije imala puni drugi sprat, nego potkrovlje, ali uz duge razgovore sa majstorom i arhitektom smo odlučili da to ipak bude puni sprat. Arhitekt je naravno na kraju ipak odradio cijeli i konačan posao projekta. Nekoliko ljudi nam se javilo u potrazi za našom skicom koju smo rado podijelili i bilo nam je drago vidjeti da smo nekome makar malo pomogli. Zbog nagiba terena na jednoj strani kuće je temelj bio jako visok. Samim tim, tokom iskopa temelja, iskopali smo i drenažni kanal zbog voda koje se slivaju u naš plac, s ceste koja je imala nagib prema našem placu. Krajem maja su počele pripreme za drugu ploču. Snimci nisu savršeni jer su sakupljani prvobitno samo za privatne potrebe, ali sve u svemu možete da vidite da je druga ploča bila gotova 8. juna. Ploča otprilike treba da se suši oko 21 dan. Nakon tog čekanja uskoro je naš majstor Emin započeo zidanje drugog sprata i ujedno sprata u kojem smo odlučili živjeti. Prizemlje ćemo koristiti kao ostavu dok ne bude bilo potrebe za drugu svrhu. Inače, tu ideju kao i mnoge druge savjete smo pokupili od muževog brata i snahe. Dok su trajali radovi, mogli smo se uvjeriti u neiscrpan rad našeg drenažnog kanala. Početkom avgusta nakon priprema došla je na red i treća ploča.
17. augusta su počele pripreme za krov. Samo ga nađi napad. Eto je tu. Eto je tu. I tako je došao 31. august i dan pokrivanja našeg budućeg doma. Taj dan su nam u pomoć pristigli dajđe mog muža sa dajđićem, svekar, naš prijatelj Edis, mužev brat i bratić, Amidža i naši divni prijatelji Jupa i Jasmir, koji su kao dodatni posao se ponudili i ispeći obrok za naše vrijedne radnike. Kad smo i nastavili? Prije jedan smo nastavili. Ovo je možda u glani. Jer znam kad je uči jezan, evo sam radio uči jezan. Ne dira, mora se skinuti. Ovaj video koristim da se zahvalim njima, a i svima onima koji su pružili svoju pomoć u daljnjim radovima oko našeg doma. Ne smijem zaboraviti ni muževe Tečiće, Amira i Almira i Amidžića Murisa, koji su u kasnijim radovima zajedno sa mojim djeverom Nerminom pomogli nam polijepiti stiropor na plafonima u cijeloj kući. Kad se male ruke slože, sve se može. Nakon što smo napravili odmor od radova skoro 2 godine, na red je došla i vanjska stolarija i samo u drugom spratu kuće. Prizemlje će pričekati neka bolja vremena. Odlučili smo se na firmu iz susjedstva, koja je posao obavila sjajno u svakom smislu. Nakon useljenja u naš dom smo se uvjerili u njihov kvalitet, najviše kada je došla zima, a zvukovna izolacija je priča za sebe. S obzirom da je kuća kraj ceste, pa smo se odlučili da oni urade vanjsku stolariju i u prizemlju kada za to dođe vrijeme.
Došlo je vrijeme i za električne instalacije i kažu da smo imali jednog od najboljih majstora za te svrhe, naš novi prijatelj Haso. Također je došlo vrijeme i za unutrašnje vodene instalacije koje je uradio mužev radni kolega Ešef zvani Džina. Zaista moram još jednom da pohvalim nesebičnu pomoć koju su nam pružili mužev brat Amidžić Muris, tečići Amir i Almir i uradili ovaj posao koji upravo gledate. Malo pomalo, nakon 2 godine od pokrivanja kuće, došlo je vrijeme i za malterisanje. Odlučili smo se na mašinsko malterisanje koje nam je radila firma koju ćete vidjeti u nastavku videa. Nakon malterisanja, s obzirom da smo se odlučili na podno grijanje, prije glazura ćemo prvo uraditi grijanje. Bili smo zabrinuti koliko će to dobro grijati, jer smo u našoj staroj kući imali radijatore, ali na brojne preporuke i zbog uštede smo se odlučili na podno. Iz straha smo ostavili izlaze za 2 radijatora u dnevnom boravku kao i u kupatilu za sušenje odjeće.
Naročito smo se brinuli jer kuća nije bila obložena vanjskom izolacijom, niti smo imali tada vanjsku stolariju u prizemlju. Useljenjem u kuću prve zime smo shvatili da moramo što prije uraditi izolaciju na kući. Bilo je toplo te zime, ali smo morali konstantno ložiti i potrošili smo te zime oko 9 tona uglja, što je bilo previše za 100 kvadrata kuće. Uz to sve, u gornjim kutevima prostorija smo nalazili vlažan zid. Ubrzo smo uradili izolaciju na gornjoj strani kuće. Kasnije smo poredali staklenu vunu na tavanu kuće, ubacili vanjsku stolariju u donjem spratu i tek onda smo se uvjerili u uštedu koju pruža podno grijanje. Te godine smo potrošili oko 5,5 tona uglja, s tim da smo peć držali samo na 30-40 stepeni, a u kući je sa stalnim zračenjem prostorija temperatura kuće uvijek bila 23 do 25. Bili smo presretni, jer više nije bilo ni mokrih zidova u kutevima prostorija. Ne možemo ni zamisliti kolika će ušteda biti kada uradimo izolaciju na donjoj strani kuće, a kažu i da roletne imaju svoju veliku ulogu. Došlo je vrijeme i za priključak vode, a nakon toga i glazure. Uskoro smo ubacili unutrašnja vrata koja nam je radio naš susjed i išli u kupovinu ugaone garniture za naš dnevni boravak. Laminate nam je poredao mužev brat Nermin, koji je uz to također polijepio pločice u kupatilu i to sve besplatno. Muž i moja mama su ukrečili cijelu kuću 2 puta prije redanja laminata. Ja sam farbala kuteve prostorija i uz sve to naravno čistila.
preselio se sad, evo vidiš. Tokom selidbe su nam pomogli moja mama, svekar, naš prijatelj Asmir koji je ujedno i prevozio naše stvari nekoliko puta od starog doma do ovdje, to jest u jednom smjeru 4,5 km i to sve besplatno. Kasnije nam se pridružila i moja mlađa sestra Džermina koja je ujedno i zabilježila nekoliko ubrzanih videa naših poslova. Nismo željeli da nas neke stvari sputavaju u selidbi, jer nam je u staroj kući bilo jako tijesno, pa smo ponijeli svoje stvari koje smo imali i koje ćemo vremenom mijenjati, što ćete moći vidjeti u nastavku videa. Ponijeli smo i našu staru oronulu kuhinju, koju sam kasnije solidno iskombinovala do kupovine nove kuhinje. Ponijeli smo čak i naše česme iz kupatila, umivaonik, neko naše minijaturno ogledalo. Ugaonu sećiju iz našeg dnevnog boravka smo smjestili u sobu gdje je bio moj svekar koji je došao živjeti sa nama neko vrijeme. Mi nismo imali krevet za spavaću sobu. Privremeno smo poredali spužve, nakon toga sam napravila krevet od paleta koji nas služi i dalje. Komode koje smo imali sam rasporedila u sinovu sobu, dnevni boravak i spavaću. Naši papagaji su neko vrijeme bili sa nama u kući dok im nismo napravili ptičju sobu u prizemlju. A onda je došlo na red i čupanje naših biljaka i starog cvjetnjaka da bi to sve donijeli u naše novo dvorište. Više fotografija starog cvjetnjaka na selu kod starog doma možete pogledati na Facebook stranici u opisu videa.
Izolacija na gornjoj strani kuće koju sam prethodno spomenula ne izgleda lijepo, ali će biti funkcionalno. Pretrpit ćemo se za ljepotu neko vrijeme. Ubrzo su slijedili drugi poslovi. Put ispred kuće je trebalo izravnjati i opet nam je u pomoć pristigao mužev brat koji je vrsan rukovac ovom mašinom. U nastavku videa možete vidjeti kako sam sakrila ružna stara vrata paletama i cvijećem. Možete vidjeti i naše gredice ispod balkona sa povrćem koje je ubrzo počelo davati plodove. Također ćete vidjeti koliko se toga promijenilo.
Na ovom mjestu će kasnije biti garaža i mjesto više za odmor koju smo napravili opet uz pomoć muževog brata i oca. Na cijeloj kuhinji su zalijepljene samoljepljive folije kao i na zidu. Na staklenom stolu je također samoljepljiva folija. Stalaže smo napravili mi u sklopu naše stare kuhinje. Ofarbala sam inoks noge u crno, zatim sam polijepila foliju na kuhinjski sto. Vremenom su dolazile nove dekoracije, stvari i biljke. Stigle su nove stolice, a foliju sam ponovo uklonila sa kuhinjskog stola. U maju je stigla naša divna nova kuhinja koju je radio naš novi poznanik i divan čovjek sa izvrsnim znanjem, Mirzet Mamanović. Nove folije su također stigle na zid. Drvenu saksiju sa letvicama je napravio moj muž, ali zbog jakih vjetrova ovdje nije mogla opstati. Ubrzo smo se odlučili na početak izgradnje ograde oko našeg dvorišta, zbog okolnih voda koje su se slijevale nama u dvorište. To je također radio moj djevir, svekar, bratić i muž.
Stiropor na donjoj strani kuće će još uvijek pričekati. Odavno sam imala želju da napravimo sto u kuhinji i dnevnom boravku. Jedva sam muža namolila da pruži taj korak i na kraju se isplatilo. Sticajem okolnosti smo ubrzo nabavili novi TV i sada je komoda bila jako mala za njega, pa smo TV odlučili postaviti na zid, to nam je neka jeftinija varijanta. Malu komodu smo odlučili vizuelno popuniti sa strane sa drvenim stalcima za cvijeće koje je također napravio moj muž, a i novi tepih je stigao. Još jedan naš dio za povrće koje često možete vidjeti u mojim videima. Opet sam se odlučila na promjenu zida u kuhinji, a i cvijeće u dvorištu tek počinje širiti svoju ljepotu. Naša kuća i dvorište još uvijek nisu završeni i ko zna kada će to biti. Najbitnije je da ona nama pruža mir i bijeg od svakodnevnog života.
Tokom izgradnje naše porodične kuće bilježili smo razne videe i fotografije sebi za potrebe, kao i to da možda opet putem videa pružim pomoć onima koji su se odlučili na sličan korak. Nadam se da sam uspjela bar u nečemu.